bavim se već jednom godinu i pol dvije i danas je bilo znači, zatvaranje naše izložbe u čitaonici grada Rijeke i raspravili smo plan za iduću godinu. Znači već aktivno radimo stripove, učimo se naš mentor Krešo, uvijek se trudi da nam znači, pojasni o kadrovima, o kadriranju, o povijesti stripa i eto, imali smo prigode dva puta ove godine znači, doživjeti dva velika stripaša. Jedan od velike je recimo stripaš Macan koji je sudjelovao na skoro svim novinama, imao svoje stripove svuda i već dugo godina aktivan. Svojevrsnosti ga vlada želi uzeti k sebi, znači zbog svojih pojedinosti i posebnosti ga želi nagnuti prema vladi i time ga biti nevojena što mu kupuje stan. Čitati one kratke stripove na kraju novina, dakle sa jasnom porukom i u biti dovitljivošću i što manje kadrova izjasniti neku jasnu poruku koja predstavlja neki aktualni problem ili neki svevremeni također i mogu reći da u biti ta vrsta stripa mreža za njega, znači ili neka skroz duga manga sa jednom izuzetno komplicirano pričom ili nešto skroz kratko gdje se vidi. Korneru dječjeg odjela gradske knjižnice Rijeka u Striboru. Okupili smo se da započnemo novu sezonu stripaonice i zaključimo staru sezonu stripaonice zatvaranjem izložbe koju smo mogli vidjeti od 1. kolovoza do danas do 14. rujna 2012. godine. Evo danas su se polaznici stripaonice dogovorili da sljedeću sezonu započinjemo sa izradom fanzina. Pa je upravo u tijeku razmišljanje o nazivu fanzina, o izboru glavnog urednika i naravno ostalim zaduženjima kako ćemo ih rasporediti između sebe. Prošle godine smo malo kroz druženje neformalno i kroz pravljanje stripova učili o povijesti stripa, o predpovijesti stripa, o povijesti stripa, o velikanima svjetskog i hrvatskog stripa, o teoriji stripa, dakle o svemu pomalo, a imali smo prilike ugostiti nekoliko strip autora, što se nadam da ćemo uspjeti i ove godine. Druženje u stripovnici je uvijek neformalno, pravimo stripove, crtamo, radimo ih u Photoshopu, učimo usput i prije svega dobro se zabavljamo uz moto koji je uvijek isti, radimo stripove kakve sami želimo čitati. Hvala na pažnji.